Ćao svima, veliki pozdrav svima iz Dublina. Danas je subota i odlučila sam snimiti video za vas, odgovoriti na neka pitanja vezana uz vjenčanja u Hrvatskoj. Dobila sam puno pitanja, tako da ću snimiti 2 videa. Prvi video je dostupan za sve, drugi video će biti na mom Patreon profilu i tamo ćete također naći riječi na hrvatskom i na engleskom jeziku. Pa idemo krenuti, znači s 3 pitanja danas, riječi su na Patreonu. Prvo pitanje koje sam dobila najviše je: traju li vjenčanja u Hrvatskoj danima? Jako dobro pitanje. Hrvatska vjenčanja mogu trajati i uglavnom traju 1 dan, ali mogu nekad trajati 2 ili 3 dana. Ovisi o obitelji, ovisi o kojem dijelu Hrvatske govorimo. Dakle, uglavnom traju 1 dan. Gosti idu kod mladenke ili mladoženje. Nakon toga se ide u crkvu, odnosno kod matičara i poslije toga u restoran i slavlje se nastavlja do 4-5 sati ujutro. Ponekad se ponovno nađemo dan poslije, ako ste uži krug obitelji i prijatelja, idete na ručak kod mladenaca. Ali, dakle, slavlje nije jednako ludo sva 3 dana. Ok, nadam se da sam odgovorila na prvo pitanje. Pitanje broj 2. Koliko gostiju bude na vjenčanju? Opet ovisi, u prosjeku bude uglavnom oko 150 do 200 ljudi, ali bila sam na vjenčanjima gdje je bilo 80 ljudi i bila sam na vjenčanjima od 400 ljudi. Velika vjenčanja su uglavnom u području Hrvatske koja se zove Slavonija. Vjenčanja su vesela, vjenčanja su brojna i da, probaj bude super. I zadnje pitanje za danas. S koliko godina se Hrvati obično žene vjenčaju? U prosjeku, rekla bih, dakle, ovo nije statistika. Mislim da se uglavnom ljudi vjenčaju s 25 do 30 godina. Obično kad završe srednju školu, nađu posao, odnosno ako idu na faks, kad završe faks, obično onda se vjenčaju. Dragi svi, dakle, nadam se da sam odgovorila na neka pitanja. Lista riječi na hrvatskom i engleskom vas čeka na Patreonu i drugi video stiže također uskoro za Patreone. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se uskoro. Lijepi pozdrav. Ćao, čao.